Stanovnici mjesta Mijaca u općini Vrgorac nemaju javni vodovodni priključak vode na svoje kuće. Ono što koriste je samo kišnica. Obećali su nam vodu prije 30 i više godina. Vlasti su se mijenjale, ali voda u Mijaci nikako da poteče. Ogorčeni su mještani. Sporni dio je državna zemlja. Imamo problem jer ne možemo dobiti dozvolu za cjevovod jer je vlasnik te zemlje Ministarstvo graditeljstva i državne imovine, tvrdi gradonačelnik. Domagoj Salar prije 4 godine srušio na cesti, a herojska ekipa hitne pomoći koja mu je tada spasila život posjećuje ga i dalje svake godine na taj dan. Sve je bilo toliko emotivno i intenzivno da se ja vožnje uopće ne sjećam. Pokraj mene je sjedio Domagojev tata koji je očajan plakao, a ja sam plakao s njim. Znam samo da smo do Rebra iz Dugog Sela stigli za 11 minuta. Prisjeća se tog dana vozač Dalibor. To su veliki ljudi. Ljudine. Uvijek kad dođu, srce nam je puno. Ispričao je zahvalni tata Davor. U stravičnoj nesreći kod mjesta Rožaje u Crnoj Gori poginulo je 3 maloljetnika dok se 4. mladić bori za život. Automobil u kojem je bilo 4 putnika u petak oko 22 sata i 30 minuta sletio je u rijeku Ibar na cesti Rožaje-Bač. Srca svih građana Rožaja danas kucaju kao jedno, dijelimo ogromnu bol i duboko suosjećamo sa porodicama nastradalih, napisao je predsjednik općine.